Jeste li se ikada zapitali gdje se točno nalazi Kraljev Grudobran, poznati kao King's Landing, i njegovi prekrasni vrtovi? U današnjem videu vodimo vas kroz Arboretum Trsteno, očaravajuće mjesto znano iz popularne HBO-ove serije Igra prijestolja. Ujedno i malo obalno selo u Hrvatskoj koji se nalazi otprilike 30 minuta autom od Dubrovnika. Cijene ulaznica za Arboretum Trsteno su 10 eura za odrasle i oko 7 eura za djecu i studente. Trsteno je dom mnogim drevnim i zadivljujućim arboretumima, nekim od najfascinantnijih na cijelom području. Ovaj arboretum zahvaća površinu od 25 hektara, a u njemu se mogu vidjeti nevjerojatna stara stabla maslina i prirodna vegetacija zimzelenih mediteranskih vrsta drveća. Uz to, tu je i preko 300 različitih egzotičnih biljaka iz svih dijelova svijeta. Među svim botaničkim blagima Hrvatske, Arboretum Trsteno je vjerojatno najposebniji. Također, na ovoj lokaciji možete vidjeti i baroknu fontanu i prikaz Neptuna i Nimfi. Jeste li znali da brojni arheološki nalazi ukazuju na to da je moguće da Trsteno datira čak od 5. stoljeća ili ranije i da je u 14. stoljeću ovo naselje postalo dio Dubrovačke republike, što je današnji Dubrovnik. Predivne plaže i kristalno čisto more u Arboretum privlače brojne turiste u skoro svako doba godine. Zato je ovo savršeno mirna ljetna destinacija sve od ranog proljeća pa do kasne jeseni. Nalazi li se Arboretum Trsteno i na vašoj listi lokacija koje želite posjetiti u Hrvatskoj? Svakako bi trebao. A ako ste ga već posjetili, podijelite s nama vaše dojmove u komentarima ispod.